Zdravo svima, evo kao što vidite ovu našu današnju partiju je odigrao sa belim figurama čuveni Garry Kasparov, inače njegov protivnik sa crnim figurama bio je Sergei Begun i partija je igrana damin gambit, da bi nakon toga usledilo e6, skakač c3, skakač f6, skakač f3, c5, dolazi do uzimanja pešaka d5 i nakon ove razmene sledi e3. Crni je nastavio s razvojem skakača c6, Kasparov razvija lovca d3 da bi usledio razvoj lovca e7 i jedan i drugi igrač odlučuju da stave kraljeve na sigurno. Dolazi do nove razmene na polju d5, posle čega Kasparov koristi ovu priliku, napada pešakom crnu damu i naravno Sergej se vraća na početno polje damom na d8 da bi usledilo pešak uzima c5, nova razmena posle koje je usledio prodor pešaka e5 i vraćanje lovca na e7. Kasparov prebacuje damu na e2, crni pokušava da se oslobodi ovog lovca, napada lovca, tako da Kasparov je prisiljen da sačuva, želi da ga sačuva, igra lovce b1, nakon čega je crni razvio lovca d7, a Kasparov pokušao da odvrati ovog skakača koji se vraća nazad na d5. Inače u partiji ozbiljni napad kreće od ovog poteza, imamo damu, imamo lovca koji su kao opasna baterija, pretnja crnome kralju, pretnja je naravno mat i očigledno da je crni bio prisiljen da igra g6, ne bili sprečio ovaj mat, ali već pomeranje tog pešaka nekako samo po sebi oslabljuje odbranu crnog. Kasparov koristio u priliku, ubacuje svog lovca na h6, sada on napada topa, crni se povlači na e8 i kreće prodor pešaka h4, crni pokušava na daminom krilu da razvije damu, dama b6, sledi h5 i f5, pokušaj da se napadne protivnička dama. Naravno Kasparov je eliminisao pretnju uzevši u prolazu, pešak uzima f6, tako da je crni eliminisao tog pešaka skakačem f6 i izvršio naravno kontranapad na Kasparovljevu damu. Zato se vraća dama na e1 i naravno crni otklanja pešaka h5, posle čega sledi novi napad skakačem na lovca i lovac se povlači na b5. Ako pogledate ovu situaciju, reklo bi se da je crni dobro i da se jednostavno izvukao iz svih mogućih opasnosti, ali problem je baš u tome jer sledi jedan fantastičan potez Garrya Kasparova koji će kompletno promeniti sliku na ovoj tabli. Šta mislite, šta je igrao Garry Kasparov? Vidite, crni preti da osvoji topa f1, taj top je tu zatvoren, nema naravno mesta za pomeranje, postoji mogućnost da se on zaštiti na neki način, skakačem ili možda lovcem na polju d3, a Kasparov se odlučio da igra potez lovcem, ali na koje polje? On nije igrao lovac d3, već lovac uzima pešaka g6. Krenuo je na sve ili ništa, napao je protivničkog kralja. Posle ovog poteza sledi potez skakač f6, vraća se crni skakač u nekakvu vrstu odbrane, ali sledi potez lovac uzima h7, šah i naravno tu je partija prekinuta pobedom Garrya Kasparova. Zašto je Sergej predao ovu partiju? Vidjet ćemo u nekakvim mogućim varijantama, pa onda ćemo se vratiti na taj zanimljiv video kada Kasparov žrtvuje svog prvog lovca na polju g6 i pokušati tu da analiziramo neke moguće varijante. Za početak, šta može da igra crni u ovoj situaciji? U ovoj situaciji crni može da igra recimo kraljem h8, pošto je napadnut kralj. može da igra kralj uzima tog lovca ili skakač uzima lovca. U varijanti, ako počnemo od prve varijante, ako počnemo varijantom kralj haosa, crni bi se našao pred udarom skakača, to bi bio i šah koji bi prosto prisilio kralja da uzme tog lovca h7, ali sada sledi fantastičan napad damom, dama b1 i šah. Situacija je nezgodna po crnog, može da žrtvuje recimo lovca d3, ne bi li otežao ovaj napad, ali ništa, zato dama uzima i lovca, daje šah, kralj g8 i pobeda belog, bila bi dama g6, to bi bio očigledno lep mat. To je što se tiče ove prve zanimljive varijante. Vratit ćemo se nazad na taj posljednji potez partije, znači vidjeli ste varijantu sa kraljem h8. Ako bi u ovoj situaciji posle napada lovcem i šaha crni uzeo direktno lovca, šta bi se sada desilo? I sada bi usledio napad damom, dama b1 sa šahom, naravno crni može da žrtvuje lovca i skakača, ali to je samo usporavanje, naravno usporavanje mata. A ako krene direktno kraljem g8, dama g6 je šah, kralj h8, ipak dama g7 je kraj priče sa matom. Tako da ni ova opcija ne bi bila dobra. I još jednom se vraćamo na posljednju varijantu. U posljednjoj varijanti možda pokušaj da se eliminiše ova pretnja lovcem skakačem, skakač uzima tog lovca i sada beli ima mogućnost da krene damom, dama e4, i ovdje bi crni mogao da pokuša da spreči napad beloga i uspori ga, recimo lovac d3, dama uzima lovca i sada recimo skakač f8 braneći polje g6, ali ništa, zato već je kasno, dama napada sa druge strane, dama g3, šah, tako da u ovoj situaciji vidite kralj prosto ne može na polje f7, izvinite, jer je to napadnuto od strane skakača, tako da je prisiljen da krene na h liniju, bilo šta da igra kralj h8 ili kralj h7, sledi zato mat damom g7. I naravno tako bi se možda završila partija da je igrana, ali je Sergej odlučio da preda nakon onog fantastičnog upada lovcem na polje h7. Mi se zato vraćamo na onaj ključni potez ove današnje partije u kome posle ovog lovca b5 vidjeli ste Kasparov odlučuje da napadne i igra lovac uzima g6 pešaka. Da podsjetimo, u partiji igrano skakač f6, znači vraćamo se skakač f6 nazad i ovdje ćemo da razmotrimo varijantu da je crni u toj situaciji igrao pešakom i uzeo ovog lovca. Šta bi se tada dogodilo? Najvjerojatnije da bi se partija nastavila dolaskom dame na e4 uz istu prednju, dama da uzme tog pešaka, napadne kralja. Možda bi ovdje bilo zanimljivo vidjeti kakva sve opasnost preti crnome ako recimo igra nešto nedovoljno osmišljeno, recimo uzme topa, lovac uzima f1, u tom slučaju bi znači dama napala tog, uzela pešaka, napala kralja, prisilila ga na pomeranje i naravno nema smisla štititi jer ipak imamo više napadača nego branioca. I nakon toga bi usledilo fantastično skakač f7 i pobjeda uz mat. Ako bi se vratili tih par poteza nazad, možda bi ipak bolje bilo dodati još jednu figuru u odbranu. Ako crni igra lovcem f8 i pokuša i lovcem i skakačem da brani polje, bar polje g7, pošto ne može da odbrani polje g6, onda bi beli verovatno napao damom, dama bi dala šah i sad u ovom slučaju ako skakač štiti od ovog šaha, zanimljiv nastavak bio bi skakač g4, ideja je ubacivanje skakača na f6 u šah, Tako da, hteo ne hteo, crni mora da preduzme nekakvu odbranu, a najefikasnija odbrana bila bi nuđenje razmene, mada i u tom slučaju sledi ipak taj napad skakačem i šah, tako da ovde je ipak najbolje žrtvovati damu i uzeti belog skakača, ali ako kralj krene na h8, sledi dama h7 mat, znači hteo ne hteo u ovoj situaciji crni mora da uzme skakača i tako izgubi svoju damu, što bi ostavilo vremena i prednosti belome da privede ovu partiju u svoju korist, to jest da pobedi. Toliko o ovoj zanimljivoj partiji, nadam se da vam se svidela partija i jedan briljantni potez velikog šahovskog genija Garija Kasparova. Srdečan pozdrav!